Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan tjedni izbor. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Broj novooboljelih i dalje u porastu. Nacionalni stožer uveo nove mjere. Održano 11. međunarodno znanstveno stručno savjetovanje o zavarivanju te strojarstvu. Povodom 116. obljetnice rođenja Dragutina Tadijanovića otvorene 3. Tadijine jeseni. Vjernici proslavili blagdan svih svetih. 6.932. Toliko je novih slučajeva u Hrvatskoj zabilježeno u petak, a zbog rasta broja zaraženih, Nacionalni stožer je odlučio o uvođenju novih mjera. Od ovog su tjedna dodatno ograničena okupljanja, od 15. studenog širi se upotreba COVID potvrda. Obvezne će biti za sve državne službenike i namještenike lokalne, regionalne, područne samouprave, kao i za trgovačka društva kojima je osnivač država ili navedena samouprava. Potvrde će morati imati i svi koji dolaze u te institucije. U Brodsko-posavskoj županiji u petak je zabilježeno 259 novooboljelih, pa smo provjerili kakvo je stanje bilo u Novogradiškoj bolnici. Proljetos, kad je bio onaj drugi, odnosno treći val, mi smo imali ponekad i trećinu djelatnika bolesnih na bolovanju sa teškim simptomima i u srednje teškim simptomima, dok trenutno na vrlo malo je djelatnika izvan pogona i ako jesu, oni su samo pozitivni i nemaju gotovo nikakve značajnije simptome. Brojke, nažalost, divljaju. Evo, danas sam dobio porazan podatak od naše sestre koja se bavi bolničkim infekcijama, da je od broja ukupno rađenih PCR testova 80% bilo pozitivno. Međutim, nešto što je dobro u tome svemu je da je COVID odjel još uvijek poluprazan. Trenutno imamo 9 pacijenata na kisiku, odnosno na high flow, i jednoga na respiratoru, što su neusporedivo bolji podaci u odnosu na prošlu godinu, kad je bilo manje zapravo zaraženih, ali bilo je više sa teškim oblicima bolesti. Da smo u četvrtom valu epidemije, vidljivo je po broju testiranja, no i posljednjih dana sve većem interesu za cijepljenje. U Slavonskom Brodu potvrđuju to i brojke. Najbolje što možemo učiniti za sebe i za druge je da se cijepimo, jer to je najmoćnije oružje koje imamo ovog trenutka. Prije 6 mjeseci sam se drugi put cijepila i sad sam odlučila da budem onako 100% sigurna i da idem na treće cijepljenje. 90-godišnji Eljub također nije dva puta razmišljao, došao je po svoju treću dozu jer kaže želi biti maksimalno zaštićen. Evo, pritisnite tu samo si, evo tako. Kako ste se čuvali od korone svih ovih mjeseci? Evo, stalno maska, cijepljenje i to. Izvolite, hvala. Evo, sad ćete nekako mirnije spavati. Jer... Sve, sutra se cijepim protiv gripe. Hvala. Svi smo mi, vjerujem, zabrinuti zbog svega toga. Ipak su to puno veće brojke nego što su bile. Ružno zvuči. Aha. Na nivou države, a i cijeli svijet i tako. Pa primjetan je povećan interes za cijepljenje na području Brodsko-posavske županije. Recimo prošli tjedan, tijekom cijelog tjedna je aplicirano preko 1800 doza. Kad uspoređujemo s tjednima prije, otprilike za 1/3 je taj interes veći. Evo i današnje brojke govore da je odaziv na cijepljenje pojačan. To vidimo iz dva razloga. Jedan je taj što je povećan broj onih koji su se javili na punktu u Novoj Gradišci, a drugi što su liječnici obiteljske medicine počeli uzimati ponovno cjepivo i cijepiti svoje pacijente, pa se nadam da će i ova uputa od strane ministra zdravstva dovesti do još većeg broja cijepljenih, pogotovo onih starijih, najvulnerabilnijih. Epidemija ne posustaje, ali to ne znači da se ne nastavljaju ulaganja u zdravstveni sustav. Dom zdravlja dr. Andrija Štampar u Novoj Gradiški od ovoga je tjedna vlasnik novog sanitetskog vozila namijenjenog za sanitetski prijevoz bolesnika. Nabavljeno je uz pomoć Brodsko-posavske županije. Dobili smo novi sanitet koji smo dugo očekivali. Naša vozila su u perspektivi od 500 do 700 tisuća kilometara, dakle stara vozila koja nisu baš uvijek sposobna za brze reakcije za hitne pacijente iz bolnice prema
većim centrima kao što je Zagreb, Rijeka, Osijek i tako dalje. Vrlo smo ponosni na ovaj sanitet koji smo dobili. Ovom prigodom ja se doista zahvaljujem ravnatelju Marijanu Šapini koji je doista, ja bih rekao, uložio i dodatni trud i napor da u ovom trenutku kada na tržištu doista imamo manjak vozila, on je uspio evo, svojim sposobnostima na neki način osigurati ovo vozilo. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković u petak je bila u posjetu Požeško-slavonskoj županiji. U Požegi je sudjelovala na znanstveno-stručnom skupu pod nazivom Budućnost ruralnog prostora u Slavoniji i Baranji, a nakon toga održala sastanak s poljoprivrednicima, mahom voćarima i vinogradarima. Nemamo skladišnog prostora, pogotovo u tom voćarskom dijelu, jer voće kad dođe primorali su to na prodaju odmah i sad, sutra je to kasno i tad je cijena vrlo loša i rijetko kad se može prodati. I onda to većinom propada, taj dio. Znači, učinak nekako koji se čovjek bavi cijele godine mu propane u par minuta. Mi danas ovdje prezentiramo sve prednosti na način na koji mi to vidimo, o udruživanja malih proizvođača u sektoru voća i povrća u proizvođačke organizacije. Pokušavamo približiti koncept kojim ćemo ostvariti našu reformsku aktivnost, izgradnje nedostajućih skladišno-distribucijskih centara, povezivanja proizvođača, edukacije, provođenje nacionalnog sustava označavanja dokazana kvaliteta. U Slavonskom Brodu održano je ovoga tjedna 11. međunarodno znanstveno stručno savjetovanje o zavarivanju te strojarskoj industriji. Svi zainteresirani mogli su na skupu vidjeti sve najnovije tehnologije i tehnike u procesu zavarivanja te strojarstva. Na savjetovanje su pristigla i 34 znanstveno-stručna rada, a skupilo se oko 90 učesnika. Ima međunarodni karakter, stoga su u Slavonski Brod došli i predstavnici tvrtki iz cijele regije. Izložba ima za svrhu prezentacije nekih noviteta i dostignuća, ne onih uobičajenih stvari koje mi svaki dan možemo vidjeti ovdje kod nas po našim tvornicama ili okruženju, nego nešto što trenutno razvijeniji svijet od nas nudi. Eto, to nam je intencija da malo strane novitete i na ovaj način u Slavonski Brod, eto, kroz našu udrugu i kroz naše sveučilište, da to pomalo približimo industriji. Forkobot sistem za zavarivanje, koji su u stvari pravi predstavnik te nove revolucije. Imamo tamo jedan drugi proizvod koji služi za monitoring i kontrolu troškova, koji isto, znači, idemo u tom smislu digitalizacije, robotizacije. Nudimo robote, robotske sisteme, pozicionere, i znači su obuku, treninge i servise u Sloveniji i Hrvatskoj i u Srbiji. Robot je na kraju bolji od čovjeka i što se tiče preciznije i na kraju je kvaliteta, da kažem, duplo veća. Tradicionalno potpomažem ovaj skup jer sam iz ove regije, nekadašnji radnik Đure Đakovića, trenutno u tom poslu imamo našu proizvodnju i trgovinu opremom za zavarivanje. Ovaj skup je posvećen zavarivanju, tako da je to naš direktni interes i organizatori skupa su naši prijatelji i suradnici. 4. studenog obilježena je velika 116. obljetnica rođenja Dragutina Tadijanovića, slavnog barda hrvatske književnosti. Po treći puta obilježena je održavanjem književne manifestacije Tadine jeseni, a tom prigodom predstavljeno je virtualno izdanje Spomen doma, ali i održana pjesnička večer s Lukom Paljetkom. Znači, u prvoj fazi napravili smo samo, čisto zbog vremenskog ograničenja, napravili smo da je to samo prolaz i razgled Spomen doma, kao da ste tu, ali u i bližoj i daljoj budućnosti u cilju nam je otvoriti i naš depo, koji, kao što znate, depoji nisu otvoreni na javnosti, kao i naš bogati arhiv koji mi je u pravilu sad još i obrađujemo i bit će tu puno posla. Ove godine upravo smo se odlučili na virtualnu šetnju i radi epidemioloških mjera koje nam sprečavaju izravni kontakt sa publikom, a i radi veće vidljivosti, jer evo sada možete iz bilo kojeg dijela Hrvatske pa i svijeta prošetati Spomen domom Dragutina Tadijanovića i vidjeti što vam sve tu nudimo. Naravno, ovo je samo početna faza, da tako kažem, virtualne šetnje koju ćemo mi vremenom proširiti
ukazivati i na ono što nije vidljivo posjetitelju koji fizički dođe u spomen dom. Ova manifestacija je toliko bitna jer proizlazi zapravo od same Tadijanovićeve želje i zapravo njegove nakane slavljenja rođendana za života. Dakle, on je okupljao svoje prijatelje, pjesnike, književnike u svom stanu u Gajevoj ulici i uvijek je slavio rođendane na veliko. To su bili društveni događaji, svojevrsni književni saloni koje smo mi evo nekako po njegovoj želji nastavili i nakon njegove smrti. Kakve su vaše prve asocijacije na spomen samo tog imena? Jako lijepe i dugogodišnje, jer smo se mi vrlo često družili i u društvu književnika i drugdje, pa čak i ovdje u Brodu. Ovdje u Brodu smo bili kada se otkrivala bista Ivani Brlić-Mažuranić koji je radio Radavuš, koja je ovdje u vašem gradu. I došlo je nekoliko članova društva književnika, među kojima je bio i Tadija. A kako je Tadija vrlo lijepo pjevao, onda, a ja sam pristojno pjevao također u to doba, onda smo mi zajedno pjevali Zbog tebe sam tarave preskakao. Mlade žene vezu marame. Ja prolazim pokraj njih, zbunjen i neveseo. Imao sam tu sreću da sam upoznao Tadijanovića, imam par anegdota s njim i ponio sam knjigu iz koje sam prvi puta na Jutro poezije čitao njegove pjesme pred njim i to je bilo dosta zanimljivo jer je inzistirao nekako da ja čitam ove novije, a one stare poznate iz lektire za koje sam ja bio i pripremio, to nije dao, to je on volio čitati sam za sebe. U Pleternici je u srijedu održana svečana dodjela ugovora za održavanje i razvoj predškolske djelatnosti u 2021. godini. Ugovor je uručila državna tajnica Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade Željka Josić. Za 15 gradova osigurano je više od 3 milijuna kuna. Ovaj novac ide za financiranje predškole, dakle naših odgojitelja i učitelja koji rade u programu predškole. Za njihov prijevoz, mi smo njima osigurali svima prijevoz iz svih 38 naselja do našeg vrtića gdje se odvija predškola, te za ostale troškove režija i popratne troškove održavanja predškole. Tako da smo oko 3,3 miliona kuna potpora dodijelili 15 gradova. Jedan od njih je evo i Pleternica, gdje smo i danas, grad koji već treću godinu za redom ima niz svojih prednosti, pa evo jedna je od tih da svake godine bilježi veći broj rođene djece, a i u vrhu je gradova po povlačenju sredstava iz europskih fondova. U ponedjeljak je bio blagdan svih svetih. Vjernici diljem Hrvatske obišli su grobove svojih najmilijih, a na gradskom groblju u Slavonskom Brodu za sve pokojne tradicionalno je održano svečano misno slavlje. Ovaj dan prilika je bio i da se vjernici prisjete svih svetaca i blaženiha, poznatih i nepoznatih. Pa puno nam znači, šta da kažem, sjetimo se svoji, uvijek je tužno, ali eto, odimo, posjetimo. Svake godine obilazimo, znači neka tradicija, jel da? Kao što i sami kažete. Koga sve imate zapravo ovdje na gradskom groblju? Pa puno njih, manje više su svi na groblju, malo nas je ostalo živih. Jel? Današnji dan je nama kao kršćanima, kao vjernicima, kao katolicima podsjetnik da nas Bog poziva na svetost. Svetost nije samo za neke, nije samo za izabrane. Svetost je poziv koji Gospodin po svome Sinu Isusu Kristu upravlja svakome čovjeku. Zato nam Isus u Matejevom evanđelju govori: budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. I to je ono prvo čega se sjećamo. Druga tema, možemo reći, ovoj današnje svetkovine je ta da se mi sjetimo svih svetih kroz cijelu povijest crkve. Za kraj ostale su nam vijesti iz sporta. U srijedu su odigrane utakmice četvrtfinala Kupa Hrvatske u rukometu skupine Istok. U dvorani Brod na domaćem terenu rukometni klub Brod ugostio je Feniks iz Osijeka. Brođani su na kraju slavili s minimalnom razlikom 26-25 u napetoj i neizvjesnoj utakmici. Teška utakmica, do kraja neizvjesna. Na kraju eto, uspjeli smo pobijediti, ali
Mislim, ono, gledajući cijelu utakmicu, mislim da smo daleko bolje odigrali 40 minuta prvog dijela, u 20 minuta drugog poluvremena smo pali, ali utakmica je imala neki čudan tijek. Eto, na kraju kažem opet, ja čestitam svojim dečkima. Tjesna utakmica od početka, malo su se na poluvremenu ekipa Broda odvojili. Evo ga, tako, mislim, teško je izgubiti tako gol u zadnjoj sekundi, to jest na isteku vremena, iz prekida. Čestitke ekipi Broda na pobjedi. To bi bilo sve za danas. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Gledajte nas ponovno sljedeće nedjelje. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.